Lijepo pozdrav svima, dobrodošli u novo video izdanje Smart u Hrvatske, ja sam Toni. Danas na redu, nakon Galaxy S8 Plus koji smo već odradili, na test stiže i S8, pa ćemo i njega unboxati i započeti s testiranjem. Ok, ajde ti S8 Plus tu Tatrane, rekli bi, a ti u Focus. Dakle, kutija, vidjeli ste, ista stvar i u principu je to vrlo, vrlo sličan uređaj s tom razlikom što je manji, kompaktniji i više na tragu Galaxy S7. Dakle, ogulimo ga. Evo ga, ogulimo ga isprijeda. Dakle, opet imamo ovo crno izdanje. Definitivno kompaktniji u ruci, zgodniji, lakši. Ajde da vidimo ima li šta struje u njemu. Biće nešto. Nadalje u prodajnom pakiranju dobit ćete. Inače, ovaj testni primjerak dolazi iz Vipneta, pa ga možete pronaći tamo. Dakle, ovdje imamo iglicu za izvlačenje SIM-a i microSD kartice. Unutra uputice lagane. Cijela hrpa i plejada adaptera je unutra, što je stvarno zgodno. Dakle, ovdje imamo jedan USB-C na onaj USB 2.0 veliki adapter, što je stvarno zgodno. I ovdje jedan micro USB na USB-C, tako da i to će vam dobro doći. Unutra je brzi punjač Samsungov, a ovdje ćemo pronaći slušalice. Ovo nisu slušalice, ovo je USB-C kabel za sinkronizaciju i punjenje. A ovdje su te sluše Tuned and Tweaked by AKG ili ti ga AKG, i tu još malo ovih za uho raznih, sve smo to već isprobali, vidjeli. No eto, dakle, to je ono što se krije u prodajnom pakiranju Galaxy S8 iz ponude Vipneta. Sada je došlo vrijeme da macana priključimo na internet i da na brzinu malo proletimo kroz stranice početnog zaslona, vidimo ima li tu šta nešto ekstra novo. Ovdje nam se čitač otisaka prstiju nalazi također na leđima, no s obzirom da je manji uređaj, onda definitivno lakše do njega doprijeti, premda ćete svejedno mackati po kameri dok ne uhvatite malo mot. No, čini se da će on ovdje na ovom manjem modelu, odnosno na Galaxy S8, biti kudikamo upotrebljiviji, pa ćemo vidjeti kako to funkcionira. Ok, to smo sve sad napravili, idemo dalje, aktualiziranje, vidjet će ima li on tu šta novoga što bi trebalo napraviti, skinuti. Ovo ćemo za sad preskoči i završi. I sletimo na početni zaslon, dakle novi Samsung Experience korisničko sučelje, dakle više se ne zove TouchWiz, nego se zove drugačije. Evo ga, u svakom slučaju njime ću se baviti sljedećih nekoliko dana. Ako imate bilo kakvih pitanja, postavite ih u komentarima ispod, slobodno, tu sam. Inače ga pronađite u ponudi Vipneta, tamo on se može pronaći u njihovim tarifama bez granica, povoljnije, no ako ga namjeravate platiti odmah, možete ga kod njih platiti 7200 kuna, dakle prilična cijena. Veseli me i činjenica što će biti prilike Samsung Galaxy S8 usporediti sa Xiaomi Mi 6-icom koju vidite ovdje u mojoj lijevoj ruci, tako da to će biti isto jedna zanimljiva usporedba, performanse bi trebale biti tu negdje, zasloni su kao što vidite različiti. Kamere također, Mi 6 na leđima ima dvije kamere, pa vidjet ćemo koji je bolji. Eto, toliko od mene za početak, bio je to unboxing Galaxy S8, vidimo se uskoro. Eto ekipa, toliko od mene za danas, nadam se da vam se svidjela ova moja video prezentacija, ako jest, kliknite taj gumbić like, nalazi se točno ispod, pretplatite se na Smartphone Hrvatska YouTube kanal ako još niste i podijelite ovaj video s drugima. Vidimo se uskoro u nekoj novoj video recenziji, unboxingu ili čemu već. Adbok.